con su agilidad y de mis već je od 12 džireva i mislim još jedno 4-5, baš mi je super, sad ću malo sjest tu na ovaj izlog. Divan događaj, volio bi stvarno da se ovo češće događa. Ili se sviđa ova ideja? Da, bolje, sva puta. Hoćeš i doći opet? Da. Je 73. četvrta druga komaturant i se normalno cijela se život odvojio na Stradunu i unutar povijesne gradske jezgre. Svi smo šetali od Male braće, kampanjela Male braće do Cele. I toliko nas je znalo bi na Stradunu, kad bi se s nekim imali na Stradunu, znalo se dogodi naći te na Stradunu, ne bi se mogli naći. I onda se znalo s jedne bande kako se ide, kako se ide s druge bande. Znalo se ko stoji sa bande od Dubrovačke banke, ko stoji sa bandom Cele i to. Ova ideja je odlična, čujte, gubitkom, izgradnjom kafića van povijesne gradske jezgre, dosta se povijesna gradska jezgra razjedinila. Cijeli život je bio Ožeka u gradu i gona, evo, ovo je baš jedna milina više da je cijeli grad oživio, da ima puno čeljadi, mladosti i to, ko ono staro naše doba. Razgovarali smo o tome kako biti o onome što svi stalno govorimo, kako grad umire i kako i mladi ljudi zapravo uopće se ne druže u gradu i tako i mislili smo, odlučili smo zapravo pokrenuti akciju kao srednjoškolci jednom tjedno džiravaju i zaista zapravo nismo očekivali da će naići na ovakav odjek od kad je završilo na Facebooku u roku od par sati, evo, dogodio se zapravo veliki hit. Jednom tjedno, znači četvrtkom od 7 do 8, srednjoškolci, ali zapravo i svi džiravaju po gradu i vraćamo se zapravo u grad, ali nije bit u samoj šetni, nego nekako vraćanju grada, građanima i građanstva. To je bio način života u stvari, način izlaženja van, skroz druga stvar. Nije se negdje moralo ići nešto konzumirati, nego se moglo lijepo doći na Stradun, stati na izlog, popričati i poći doma.